Pacijent je glavola. Koje su potrebni da za dobar razgovor da se dogodi. Govoriti, slušati, provjeriti, razmisliti, odgovoriti. Dok ti meni govoriš, ja tebe slušam. Nema po mobitelu, nema vamo, nema tamo, pazite, nema televiziju gledat, nema sada čitat novine. Slušam te, gledam te, tu sam samo sam za tebe. Znači, govoriš, slušam, provjeriti. Ne provjeriti policijski jer ti govoriš istinu ili ne, ne. Nego provjeriti jesam li te razumjela, mužu, ženu, čekaj, stani. Jesi ti meni to rekao sad, ovo, jer naš mozak toliko različit da mi često prevodimo. Ja mislim da imate iskustvo. Jedan je rekao jedno, a drugi je čuo drugo. I onda muž kaže, pa nisam ja to ženu rekao. Kako nisi? Jesi? Rekao si to? Ili obrnuto. Pogledajte kako je to. Kaže nauka čak da govorimo dva jezika. Muškelci govore muškim jezikom, žene ženskim. Gledajte koliko smo različiti. Znači, provjeriti jesam li ja tebe dobro razumjela što ti meni hoćeš reći. To je važno. Drugčije, nema razumijevanja. Je ženo ili mužu, je, ja mislim, dobro, razumio si me, razumila sam, nastavi dalje. I sad kad jedan od vas dvoje završi što je htio reći, malo stane pa promisli, šta želiš ti sad reći? Ja ću promisliti šta ja želim reći. Sad vidite, jako je lako, ako ja isto mislim kao ti ili slično. To je lako, najčešće ne mislim kao ti. Vidite, dvije istine u jednom braku. Šta onda? Ovako reci, ovo je jedan stil koji je prekrasan za piti dalje kavu zajedno i razgovarati. Mužu. Ženo, dobro, to je tvoja istina. Dobro sam te čuo, saslušao, ajde molim te. Sada ti saslušaj moju istinu što se tiče toga. Pogledajte. Mi kažemo, ne, nije to tako. To je ovako kako ti ja kažem i gotovo. E, to je zlo. Nemojte drugoga odmah odpisati. Drugi je samo drugačiji od mene, od tebe. A ima svoje ja, ima svoju istinu, ima svoje viđenje, ima svoje potrebe. Znači, dobro, to je tvoja istina, tvoje viđenje, ajde molim te, saslušaj ti sad mene i moje viđenje i moju istinu. I ja sad pričam, a ti me slušaš. I pijemo kavu i držimo se za. I tu sad možemo na miru unutarnjem doista čuti da li postoji problem, koga ima i pitat ćemo onda kako riješiti problem i kako ići dalje. Jer me razumijete, znači, jako je važan ovaj stav. Govoriti, slušati. Slušati, ne prekidati. Provjeriti, jesam li te razumio, razumjela. Malo ću promisliti, a onda ću i ja reći svoju istinu. Ali neću te poklopiti kao da ti ne znaš ništa. Vidite, jako je bitno i važno da ste vas dvoje, a tako svi sad u odnosu na djecu, ništa djecu nemojte izuzimati. I tvoje dijete želi da ga ti čuješ, nemaš vremena za njega. Urlamo, divljamo, grozni smo, uvijek smo napeti, uvijek vićemo. Što meni svašta djeca kažu, ja bi palo u nesvijest. A vi ćete poslije šta su rekli. Jako je bitno da razgovarate dvoje koji pričaju da su ravnopravni, da se vole, da uvažavaju i vrednuju jedan drugoga. Nemoj biti isključiv. Nemoj biti isključiv. Uključi drugu osobu, treću, petu. Koliko god vas vi, pogledajte, vas dvoje ste dva ja. Vi imate jedno, dvoje, troje, petero djece. To je još pet ja. Znači sedam ja u jednoj kući. Ajde ti sad izađi s tim na kraj, a vi bi sve htjeli sve na jedno ja. Ili će biti po moju, ili će biti po njegovu, gotovo. Ne ide. Vidite, i vaše dijete osoba. Druga je stvar red. Druga je stvar, mi sad govorimo već o osobi koja ima 15 godina i koja je već morala naviknuti na red ili u neredu, a sad ga nećete postići.
Pazite, dijete se odgaja u prvih 6 godina života. U predškolskom periodu se odgaja dijete. Treba ljubavi, reda, rada i blagoslova. Na tome, u 15. godini, vaše dijete nadograđuje dalje. E sad, koliko je toga bilo, ja ne mogu. Ja vam govorim, evo, bar sad pokušajte, ako ima nešto krivoga, ispravljati, odnosno, malo sebe korigirajte. Djeca jako osjete vašu napetost, pa vi napeti, pa dijete napeto, onda ste vi samo osjetili da je on napet i da je on odgovorio nikako, jel? Meni jedna moja prijateljica baš kaže, Marija je bio treći srednje i kaže, najme, meni kako sam grešku napravila, joj Bože, a šta, a kaže, ima jedno 2-3 dana da mi mali stano će nešto reći, ali ja govorim, stano, ajde makni se, viš da imam da radim. A on ništa ne govori i mene zove škola. Nakon 4 dana zove me škola, bio neki teži incident u školi, inače je Mario bio dobro dijete. Dobar jedan poslije završio sad i fakultet i sve. Ali je bio incident. 3 dana je on pokušavao se približiti majci, pokušavao se približiti otcu, pa nikome. Vidite, vidi smo mi. A mi živimo za djecu. Lažemo. Nemojte se ljučiti, da vam to šta. Ja vam govorim, gradimo kuću za djecu, ma dižemo sebi spomenik. Radimo ne znam koliko sati da bi kupili ne znam kakve tenisice. Ne trebaju. Vidite, sad su djeca lijepo pjevala. Šta Sveti Frane kaže? Oponiznost. Šta nosio tenisica od 2000 ili nosio tenisica od 500? Poderat će ih jednako. Ali za ove vas nema u kući, vi morate puno više raditi. A dijete treba vas u odgoju, a ne tenisice. Može i boza u tri. Vi me razumijete. Neke stvari počnite vi vrednovati kao odrasli, pa će to onda i djeca. Ajmo, nemojte biti isključivi, uključite, pitajte, razgovarajte, nemojte. Suosjećajte sa svojim djetetom. Nemojte reći, ma je šta je to, to sam i ja prošla, pa šta prošlo ovo. Ma nije našu djecu briga šta smo mi prošli. Vaše dijete briga njega, sad šta on prolazi, što ste vi prošli, ne pričajte o tome. Vi u svoje vrijeme, ja opet kad me vidite u kojim sam godinama, u svoje vrijeme, pa šta bi vi da sam sad počela vama soliti pamet kako, jer kako sam se ja odgajala. Rekli bi, podignimo se, pola vas. Tako se naša, vaša djeca dižu od vašeg razgovora je uvijek roditelj mora biti glavni, mora biti jedini, malo pita, stalno odgovara, govori i to je nešto i nema se vremena. Nađite vrijeme za djecu, nađite vrijeme. Morate, za koga? Za koga gradite i radite? Djecu. Nešto vam još želim reći. Htjeti slušati i ne prekidati to svoje dijete. Često puta oni je govore, ajmo reći. Po našu odrasu gluposti. I mi bi htjeli da to što prije završe, ja imam ovo rati, on ima rati, ono, ne mojem prekidati. Gledaj u oči. Jer je važno sada ispekati, jer je važno sada, ne znam, iskopati vrt. Važno je čuti svoje dijete. I djetetu dati važnost, vrijednost. Ne mu dati novce da ga se riješite. Nego dajte mu sebe. Sebe i svoje vrijeme je najteže dati. Puno je lakše novce dati. Nemojte. Pokažite interes za to što vam on govori. I šaljite mu ja poruke. Ja, sinko, mislim ovako. Dobro, možemo se naći za jedno 4-5 dana, pa da vidimo. Ti sad promisli, ti ćeš i dalje po svoju. Ja sam ti rekao šta ja mislim, kako ja vidim situaciju. Hajmo sljedeći tjedan o tome opet malo se čuti. Pogledajte jedan prijateljski odnos. Vaše dijete raste. Vaše dijete u jednom danu 20 puta promijeni neke svoje zaključke u ovom periodu odrastanja. To je strašno. A mi to nešto zabetoniramo. I onda je to preteško. I onda mi donesemo nekakav uvid o svom djetetu, etiketiramo ga često puta i onda nas on više ni ne govori, pa ste djeca. Znate kad se stiče prijateljstvo? Do 10. godine stičate prijateljstvo sa djetetom. U 15. nećete postati prijatelj ako niste prije. Vidite kako to ide. A prvo i osnovno je, prva namirnica za ljubav je
vrijeme, dati vrijeme, dati sebe, dati svoje osjećaje, nježnost, pažnju, dati svoje razumijevanje, znači slušam te dok govoriš i vodim s tobom dijalog. Pogledajte pet stvari, namirnica za ljubav, bilo da se radi o bračnoj ljubavi na drugačiji način, bilo da se radi o ljubavi prema djetetu. Prva je namirnica vrijeme. Ej, pogledajte, to su velike stvari. Dalje, što je važno još kod djeteta? Kod djece moramo biti dorečeni. Često puta roditelj stane na pola rečenice i misli, nek se misli sada, ili rekao sam mu to već 10 puta, neću 11. I onda ništa, to što je rekao 10 puta. A dijete 10 puta u danu promijeni svoje mišljenje i zaključke, vidite kako to nema veze. A mi ostajemo pri svojemu, a dijete se muči. Nemojte tako. S djetom treba sjesti i razgovarati, sjednite, dajte mu do znanja da ga cijenite, poštujete i da ste cijeli za to dijete tu. Ja vas to jako molim, koliko god djece imate, sa svakim djetetom bi trebali svaki dan, bar 10 do 15 minuta biti nasamo, a ne ono u grupi, u grupno. Još pogotovo ako se možda ima reći nešto što je loše, pa ovi drugi čuju, pa se onda rugaju, pa mjesec dana u kući, ajme majko, mislim, nemojte. I kad vi imate neku muku svoju, ne bi baš htjeli da 5 susjeda čuje. Htjeli bi samo da vam to prijatelj čuje. Da? Ajmo malo krenuti od sebe. Djeca imaju svoje potrebe, osjećaje i želje. Pitajmo ih šta žele, šta misle, šta hoće. Ne u onom smislu, šta ću ti sakupiti? Ajme meni, ja se naježim. Kad gledam i djecu 3, 4, 5 godina, ja želim, ja želim, ja želim! I to ja želim. Čekaj malo, jel to tom djetetu sad potrebno? Dokle smo došli? Roditelji trčkaraju okolo naokolo s njima, zašto? Ni zašto. Pogledajte, često puta, zašto razgovor ne uspijeva? Ne uspijeva zato što često u tom govoru našem s djetetom mi želimo njega proglasiti krivcem, odnosno tražimo ko prav, ko kriv. Uvijek neko mora biti prava, neko mora biti kriv. I to boli, to nije lijepo, to djeca nas vrlo brzo skuže i idu oni dalje svojim putem. Neže, odmahnu rukom, znaju da samo ti pričaj, idem ja. I onda mi imamo osjećaj da nas to djete ignorira, da je to djete nepristojno, da sve. A koliko sam mu ja puta to pokazala, vidite, gdje sam. Puno je važnije biti u dobrom odnosu sa svojim djetetom nego ko je pravo i ko je krivo. Jer dobar odnos čovjeka usrećuje. Sreća je riječ koja dolazi iz srećati se, susretati se, sresti se. A samo se susrećemo u dobrom odnosu. I zato dobar odnos je sreća. I u braku, i u obitelji, među roditeljima i djecom. Ako je jedan od sugovornika, uvijek se osjeća žrtvom, vidite. I u braku, kad se netko od vas uvijek osjeća žrtvom, nije tamo, nema više, nema razgovora. Kad neko kaže, ajmo malo razgovarati, drugome rastu rogovi na glavi. Ono, ajmo, evo opet, opet će biti razgovor, opet će biti muke i cjepitlačenja. Tako i djeca, pazite. Ako uvijek želimo dijeliti pravdu, tražiti krivca, ako želimo promijeniti onog drugoga, ti moraš biti drugačiji. Koliko puta djece smo rekli, ti moraš biti drugačiji, ti to moraš raditi drugačiji. Kako? Što on mora raditi drugačiji? Jel on od Ivice mora postati Marko? O čemu se je riječ? Je li tvoja žena mora biti umjesto Marije Ružica? Je li tvoj muž umjesto Ivice Petar? Pogledajte, to ti se moraš promijeniti. To nas sve jako boli. Razgovarajte o nečemu, o ponašanju nekoga. Ovo tvoje ponašanje nekako mi nije dobro. Ajmo porazgovarati o njemu. Može li to biti malo drugačije? Ili tvoji zaključci, dobro, sad su takvi. Hoćeš čuti moje? Želiš li čuti moje? Znači, vidi, uvijek, ali s jednim mirom. Mir vam je bitan. Mir je bitan. U ratu smo svi molili za mir. Ja mislim da bi sad trebali puno više moliti nek što smo požeti prostu ratu molila.
Svugdje je nemir, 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 zašto? A mir i vadi ga. Zašto li vadimo neke nebuloze? Vadimo mira, dajemo djeci mir. Dalje, nešto jako važno. Od čega se sastoji govor? Govor se sastoji od riječi. Ja vas jako molim da se večeras skupa sa mnom zapitate kakva je moja riječ? Pitaj se, kakva je moja riječ upućena mom bračnom drugu, odnosno mom djetetu, svakom, jednom po jednom. Kakva je moja riječ? Imamo dvije grupe riječi. Imamo stvaralačke riječi, imamo rušilačke riječi. Kako izgleda stvaralačka riječ? Stvaralačka riječ je topla, iskrena, smirena, istinita, stvaralačka. Ona liječi, ona je razumljiva, ona je birana, ona je potpora, ona je povjerljiva, ona je životvorna. Ona uživljava onog drugog. Stvaralačka riječ. Je li moja riječ izgovorena tebi? Stvaralačka. Kako izgledaju rušilačke riječi? Oštra, osuđujuća, uvredljiva, lažljiva, gruba, psovka, omalovažavajuća, kletva, ubojita, hladna, rušilačka, nepovjerljiva, ubilačka. Kakva je moja riječ? Nemojte više nikad spomenuti, dobro ovo zapamtite mene i uveče. Najčešće kažemo, ti si kriv, kriva, zašto ja tebi to sad tako odbruzim i govorim, nemoj. Moja riječ je moj izbor. Nisi ti kriv ni kriva kako ja govorim. Zapamtite, ljudi. Izbor je velika stvar. To je tvoja takva psihološka sposobnost. To je nešto prekrasno. Ja izabirem moju riječ. Nisi ti kriv. Šta god napravio da napravila, ja ne moram reći ništa loše, ružno ni ubilačko. To je moj izbor. Vi dobro znate da odjelo ne čini čovjeka čovjekom, jasno. Ali riječ da. Zašto? Jer ona iz moje nutrine izlazi. Na kraju i oni koji idu u crkvu kaže Isus iz punine srca, usta govore. Aha, šta mi je u srcu? Kakva je moja riječ? Kakva je moja riječ upućena bračnom drugu? Kakva je moja riječ upućena mome djetetu? Mome djetetu, za koga meni ovako dođu, rekli, dali bi oči bi dali za djete, ako bi trebalo, bubreg bi dali, ja bi znala reći, dragi moj roditelj, kao dok sam radila u školi na svim sam roditeljskim sastancima, bila, ma ne trebaju vašem djetetu, ni vaše oči, ni vaši bubrezi imaju oni to. Vi cijeli trebate njima, e onda oni zastanu, jel? Egoisti smo, na ružan način. Nemojmo. Ajmo biti malo i ponizni, ajmo biti altruisti, ajmo biti oni koji dijelimo i dajemo, ali ono što trebaju naša djeca, mi njima dajemo krive stvari. Mi njima dajemo novce, kuće, katove, aute, plaćamo sve i svašta. Nije to to. Oni hoće ljubav. Oni hoće vrijeme tvoje, oni hoće tvoj pogled, oni hoće tvoj zagrlja i sad, iako se izmiču. Oni hoće da ti kao otac odeš s njim na utakmicu, oni hoće puno toga. A mi ne čujemo.